izjavom. Hvala vam prije svega na vašem interesu za rad današnjeg prvog izvanrednog sabora, Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, koji ćemo danas održati ovdje na tragu dogovora svih predsjednika stranaka koji su bili u radu predsjednika Hrvatskog narodnog sabora. Dogovorili smo se da vam se na ovakav način obratimo, ukažemo da sve ono što radimo zadnjih 22 godine od kada smo temeljili Hrvatski narodni sabor, pa do danas tragamo za rješenjima kako bi osigurali ugodan život svim žiteljima Bosne i Hercegovine, primarno za naš dom, obitelj, naš narod i domovinu Bosnu i Hercegovinu. I na tom putu imali smo više uspjeha i nesnalaženja, ali ono što danas želimo poručiti, došlo je vrijeme da postavimo jasnu poruku svim žiteljima Bosne i Hercegovine, svim partnerima s kojima dijelimo vlast u Bosni i Hercegovini, međunarodnim institucijama i primarno svom narodu, da želimo skrbiti o njemu, da mu osiguramo dostan život u Bosni i Hercegovini po mjeri čovjeka, da osiguramo potpunu ustavnu jednakopravnost hrvatskog naroda sa druga dva konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini i da ćemo mu svakog osigurati njegove predstavnike, legitimne predstavnike na svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini. To je zadatak današnjeg izvanrednog sabora. Vjerujem da će naše poruke biti dovoljno snažne, prije svega znak jedinstva svih političkih predstavnika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i nadam se da ćemo vas na kraju sabora moći izvijestiti o zaključcima koji smo danas nakon rasprave usvojili. Gospodine, je li on na dnevnom redu i šta on konkretno znači budući da ga neki tumače kao jel, pokušaj stvaranja trećeg entiteta? Što se tiče zaključaka, o njima ćemo moći govoriti nakon zaključenja današnjeg rada sabora. Sve ono što se u medijima špekuliralo, iznosilo, različite načine komentiralo, ja ću ovaj put skratiti za komentar. Znači, kad završi sabor, imat ćete vrlo jasne zaključke o onome što je odlučio danas Hrvatski narodni sabor. Što kažete na zahtjeve, odnosno mišljenje Hrvatske republikanske stranke koje neće se dogovoriti? Osobno, pozvali smo sve da budu dio jednog zajedništva hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. U tom smislu smo zatvorili današnji sabor kao izvanredni prvi put za javnost, kako bi se potpuno posvetili interesima našeg naroda i domovine Bosne i Hercegovine, a ne promidžbi bilo kakve političke opcije unutar hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, tako da nema nikog komentara. Vidjet ćemo sad ko će doći na sabor. Siguran sam da će imati veliki broj izvanika, da će dvorana biti puna, a to me veseli, to će biti zajedništva i svi oni koji će biti zajedno danas s vama. I katolička crkva, i naše akademske zajednice, naše gospodarstveni, kulturni djelatnici, svi politički djelatnici u Bosni i Hercegovini, svi oni koji ne osjećaju potrebu da danas budu u pomalo povijesnim vremenima za Bosnu i Hercegovini, za hrvatski narod, to je njihov izbor. Hvala vam. Hvala vam. Hvala tebi, Sanja.